Sva usta u svijetu se govori o dostojanstvu čovjeka, ljudskim pravima, a strahovito se manipulira ljudskom osobom, ljudskim životom i tijelom. Čovjek je sa svega skinuo oznaku svetosti i smatra da može i smije činiti sve što hoće, ističe nadbiskup Srakić u svojoj aljmaškoj propovjedi. U nas se izdaju zakoni koji ne zadiru samo u politička uvjerenja, nego u osnovne božanske ustanove kao što su život i obitelj. Čovjek se počeo igrati Boga, a za tu igru nema dovoljno znanja i sposobnosti, kazao je Srakić. Zbog svih tih događaja koji uznemiruju, pozvani su i znanstvenici i svi vjernici da svojim javnim istupima stanu u zaštitu ljudskog i Božjeg dostojanstva, rekao je nadbiskup Srakić. Petak, 13. srpnja 2012. godine za Hrvatsku je crni petak. Dan kada je donesen zakon koji vrijeđa dostojanstvo braka i obitelji, zakon koji omogućava da se slobodno raspolaže sa životom nezaštićenih ljudskih bića. Njemački pjesnik Heine rekao je: sloboda je nova religija, religija našega vremena. Sve se radi u ime slobode. A kamo ta sloboda vodi? I mi se kršćani koji vjerujemo da je Bog učinio čovjeka malo manjim od anđela, pitamo kako da se ponašamo u takvoj situaciji. Pozvani smo svjedočiti svoja vjerska uvjerenja na najrazličitiji način, u javnim nastupima, znanstvenim argumentima, dijalogu s onima koji zastupaju suprotno mišljenje. To je naša dužnost i pravo na temelju Ustava, bez obzira što neki u vrijeme demokracije naše javne nastupe unaprijed proglašavaju konzervativnima, zaostalima i mračnima, kazao je Srakić. Sloboda kao nova religija ne može pomoći nego samo odmoći čovjeku, jer zanemaruju činjenicu da se čovjek ne može igrati Boga bez obzira na svu razinu znanosti i napretka. Nažalost, došlo se do toga da se zastupanje kulture života proglašava mračnjaštvom, a kultura smrti napretkom. I svjetsko i hrvatsko društvo je takozvano pluralističko društvo u kojem se suočavamo s oprečnim pogledima na život. Ono što je nama kršćanima sveto, nekima ne znači ništa. Govoreći o značenju današnjeg blagdana Marijina uznesenja u nebo, nadbiskup Srakić kazao je kako nije dovoljno samo prisustvovanje misnim slavljima, nego da je obveza vjernika da svojim načinom života svjedoče Marijinu čistoću života i Isusove poruke ljubavi i vjere. Na tisuće je danas bilo hodočasničkih priča u Aljmašu. Uvijek se moli, recimo, prvo mjesto za svoju obitelj, da ostanemo na okupu, jer to je danas stvarno rijetkost da su naći skladne obitelji. I to mi je na prvom mjestu. Veliki dan, tu se osjetim nekakav mir i blagoslov. Stvarno napunim na neki način baterije i u ovom ovakvom vremenu kakvom sad živimo idemo dalje. Da mi Gospod dade zdravlje i sve i da svake godine ja dolazim. Koliko već godina? Pa ima 4-5 godina. Nekako olakšanje i kad dođem tu mir, olakšanje. Mir i olakšanje u velikom dijelu donijelo je za hodočasnike i na stotine volontera, potom ekipe hitne pomoći i policije koje se pri izvještaju iz Aljmaša ne smije zaboraviti i zahvaljujući kojima je sve i ove godine proteklo u najboljem redu.